Ferskim i Gramuriju. Posjetili smo Filipovu obitelj i prijatelju u Livnu i saznali kako je Filip nogomet zamijenio kraljicom sportova. Portret mladog atletičara Filipa Mihaljevića pripremio je Miljenko Karačić. Ovo je trg kralja Tomislava u Livnu. Prohladno je pa je trg pomalo pust, no zato na njemu uživaju mališani. Širok prostor dušu je dao za nogomet. Uostalom, ovdje su korijeni braće Roberta i Nike Kovača. Ovi mališani željeli bi krenuti njihovim stopama. Želio je to i Filip Mihaljević, koji je kao šestogodišnjak stigao na stadion Troglava. Trenirao ga Ivica Vrgoč, kojemu nije žao što je Filip odabrao atletiku. Naprotiv, ponosan je na njega. Sva djeca većinom počinju sa nogometom, tako je bilo i sa Filipom, koji je već u toj dobi pokazivao, znači, izuzetan motorički potencijal. Međutim, kako nismo imali previše izbora, Filip je trenirao nogomet i meni je drago da je kroz nogomet uspio razviti sve te sposobnosti koje su mu sada potrebne bile, jer je velik utjecaj napravio njegov sam taj razvoj u nogometnom klubu Troglav. U sobi koja je danas prazna, brižljivo se čuvaju uspomene na Filipove školske dane, prijatelje iz razreda i na nogometne dane. U mladoj momčadi Troglava Filip je bio stoper. Tu su i mnogobrojni trofeji sa školskih ili lokalnih natjecanja, s hrvatskih državnih prvenstava, sa sveučilišnih natjecanja u Virginiji, gdje Filip danas studira i usavršava bacanje kugle i diska. U jednom livanjskom kafiću sreli smo njegove prijatelje. Pa Filip, pa znam od malih nogu, od osnovne škole, kroz srednju školu smo se družili, znači trenirali smo skupa do 17. godine nogomet, dok nije odustao od nogometa i pronašao se u nekom drugom sportu gdje je vidio da može imati svoju budućnost, to je bacanje kugle, to je atletika. Filipa znam od malih nogu, igrali smo skupa nogomet, ja sam bio naravno bolji od njega. Taj poznati tandem obrambeni Mihaljević i Ozić, tvorili su stvarno dobar stup obrane. I eto, svaka čast, ja sam iznenađen Filipom i nadam se da će još dugo uveseljavati nas Livnjake i nas Hrvate. Ako uzme Filip medalju na olimpijadi, ma i ne mora ni osvojiti. Pa sve jedno je on za nas, već prvak, napravit ćemo doček kako Livno još nije pamtilo. To se već dogovara tako. Već se zna to odavno. Filipova odluka da ostavi nogomet iznenadila je roditelje jer je bio redovit na treninzima, discipliniran. Jednog dana nakon treninga došao je kući i rekao je samo: tata, ja više ne želim igrati nogomet, ja se želim baviti nečim drugim, u sportu više u nogometu neću biti. Mi smo ostali bez riječi, Filipa znamo dobro, znamo kad donosi odluke da stoji iza toga, i nismo htjeli proturiječiti niti ga nagovarati da igra nogomet, jer to nije bila njegova želja. To je bilo tako normalno da se on bavi sportom. Znači, počeo se baviti nogometom u 6. godini i uvijek je to bilo prirodna stvar. On je uvijek bio odgovoran, nije mu trebalo neke posebne potpore za odlaske na treninge. Uvijek je bio odgovoran, discipliniran. Ja sam odrađivala taj tehnički dio posla, znači pranje, kuhanje, što bi svaka druga mama radila, znači ništa specijalno. A Filipova atletska karijera počela je u Zagoričanima, mjestu uz cestu Kupres-Livno. S obližnje Borove Glave selo brije hladni vjetar, no Filipa nije mogao smesti. U blizini stare obiteljske kuće počeo je bacati kuglu. Prvi učitelj bio mu je otac Mirko, koji se atletikom bavio rekreativno. Nastupao je na lokalnim natjecanjima. Jednom ga je bol u leđima omela, a kuglu je uzeo Filip. I Filip je uzeo tu kuglu i bacio je preko 14 metara. Sa 16 godina, gdje je oduševio mnoge, i mene samog, u konkurenciji ljudi koji su imali preko 20-30 godina, znači on je sa svojih 75-6 kila i 1,87-8 bacio preko 14 metara. I to je bio nekakav alarm. Kugla je ostavila tragove u prostranom voćnjaku kojeg Mirko podiže i ostala je za uspomenu. Ovo je prva kugla koju je Filip bacio.
Ovdje je krenula velika atletska priča, odlazak u splitski JASK, brzo napredovanje, dres hrvatske reprezentacije, srebro i zlato s europskih juniorskih prvenstava, odlazak na studij u SAD, novo usavršavanje u atletici i olimpijska norma. Kad je otišao u Ameriku, to je šok za svakog roditelja, ali kad dijete ide svojim putem, kad znate da je njemu dobro, kad je on tamo sretan i zadovoljan s onim što radi, onda ja kao majka sam također sretna. A udaljenost prevladavamo pomoću svih ovih tehničkih pomagala na kojima hvala Bogu. Upravo za našeg posjeta Filip je poslao poruku. Poželio je svojim najdražima sretne velike dane i Uskrs. Kao što smo evo prije svega čestitke na osvojenoj bronci na svjetskom prvenstvu. Htjela bih za početak razgovora vas zamoliti da nam ukratko date uvid u svoje dosadašnje rezultate, znači uspjesi u vašoj mladoj karijeri. Hvala lijepo na čestitkama. Ja sam atletikom počeo baviti prije 4 godine u Splitu, u splitskom JASK-u. Moj prvi veći uspjeh bila je srebrna medalja na europskom juniorskom prvenstvu, znači u konkurenciji do 20 godina. Potom je slijedio zlato sa europskog prvenstva do 23 godine prošle godine u Tallinnu u Estoniji, da bi prije tjedan dana osvojio brončanu medalju na svjetskom prvenstvu za seniore u Portlandu. Znači moje discipline su bacanje kugle i bacanje diska, zato sam više potencijala pokazao bacanju kugle, što ne znači da u budućnosti neću biti i dobar bacač diska. Ja. Kako se zapravo počelo? Vi ste sad spomenuli Split, ali nama je jako zanimljivo, pretpostavljam i našim gledateljima, dečki se uglavnom odlučuju za nogomet ili za košarku. Otkuda atletika, odnosno bacanje kugle i diska? Pa ja sam se bavio nogometom 10 godina u mom rodnom mjestu u Livnu. Bavio sam se nogometom, ali sam uvijek sam bio zainteresiran za atletiku jer se otac bavio atletikom dok je bio na faksu. Pa sam ja želio probati, tako da sam preko oca i preko rođaka Jakjelića koji je trener u splitskom JASK-u bio. Lučio probati atletiku. Nije to baš svakidašnji sport da se baca kugle ili da se skače vis, ali je meni bilo jako zanimljivo. Tako da to se odveo na testiranje u splitski JASK, gdje sam obavio neka testiranja u sprintu, u skokovima i bacanjima. Tako da sam pokazao potencijal za bacanje kugle. Onda sam nastavio trenirati i sad sam tu gdje. Spomenuli ste Livno, postoji jedna anegdota tog vašeg prvog zapravo uspjeha u bacanju takozvane kugle, to je bilo bacanje kamena s ramena. Je li to točno? To je točno. Ja kad išao kod bacanja na selo bi se igrao sa kuglom da bi na jednom natjecanju na 2011. godine pobijedio na istom nekom natjecanju više sela. Pobjedio sam neke malo veće i starije momke od mene, onda su bili svi impresionirani s tim. Tako da to je možda bila najveći, to me najviše ponukalo da probam zapravo profesionalno atletikom, a ne samo da ne ostane to na tom bacanju kamera koja je više ovako ono, na selskim olimpijadama se ljudi bave tim. S koliko ste godina bili bolji atletičar od svog oca? Otac se nikad nije bavio ozbiljno atletikom kao što se ja bavim sada. Nije on imao niti uvjete, niti podršku kakvu ja imam sada. Tako da je teško to uspoređivati. Ja imam logistiku kakvu imaju svi profesionalni atletičari, ali bez oca i majke ne bi bio tu. Gdje sam sada bez njihove podrške, svakidašnje podrške i financijske, a i moralne podrške. Svi se oni jako podržavaju svemu što ja radim. Sada ste spomenuli njihovu podršku i financijsku i moralnu.
Vi ste sada trenutačno u Sjedinjenim Američkim Državama, dobili ste stipendiju i studirate i trenirate u SAD-u, je li tako? Tako, ja sam u Americi na fakultetu Virginia, studiram ekologiju i atletičar sam na timu na fakultetu. I kako vam ide? Što studirate? Pa idem jako dobro. Meni su roditelji visoko obrazovani, tako da meni uvijek škola bira na prvom mjestu, tako i sada, a tu je na fakultetu. Znači ja sam sportaš, meni su svi uvjeti pruženi za treniranje, ali također moram biti prije svega dobar student, jer u slučaju da imam loše ocjene, ja ne smijem trenirati, ne smijem koristiti dvorane i teretane ovdje ako imam loše ocjene. Tako da me to forsira da imam dobre ocjene u školi. A za koji ste se smjer odlučili? Što studirate? Studiram ekologiju i okolišne znanosti. Dakle, rođeni ste i odrasli u Livnu, odnosno u selu Zagoričani pokraj Livna. Koliko vam nedostaje dosadašnji način života, obiteljski dom i prijatelji iz djetinjstva i kako nadomještate to? Pa definitivno mi nedostaje. Međutim, zauzet sam cijeli dan, imam strašan ritam. Sad sam u zadnji mjesec i pol dana putovao do Dohe, pođeo sam u Dohi dva tjedna pa sam se vratio u Ameriku, pa sam imao 4-5 natjecanja, tako da vrijeme stvarno leti brzo ovdje i nemam baš puno vremena da razmišljati o tome. Ali mi definitivno fali i moji prijatelji iz srednje osnovne škole, kako i moji roditelji i obitelj, ali velika su odricanja za velike uspjehe u sportu, tako da nikad mi se nije teško odreći nekih stvari za dobar rezultat. Ali definitivno mi fale i prijatelji, roditelji i moj grad. A koji vam je idući cilj? Idući cilj olimpijske igre. Biće ovo prve olimpijske igre, još sam mlad. To su ove godišnje u Rio de Janeiro, je li tako? Tako je, tako je. Želim ući u finale u Rio, u bacanje kugle i diska. Odlično. Jako ste mlad, vi imate 21 godinu, ali ipak, evo jedno pitanje koje inače zrelim sugovornicima, da tako kažem, postavljam. Imate li životni moto i koji je to i što smatrate uspjehom u životu? Pa životni moto u sportu imam jedan moto, a to je da se fokusiram na ono što trebam napraviti da dođem nekog rezultata, a ne na sami rezultat. Znači uvijek se fokusiram na jedan dan, uvijek se fokusiram danas i da izvučem danas od najbolje od svega. I svega što radim da izvučem najbolje, tako da se mogu fokusirati sutra opet na isto to, da bi na kraju došao do nekog vrhunskog cilja. A životni moto... Uspjeh u životu. Što smatrate uspjehom u životu? Uspjeh u životu mislim da je biti dobar čovjek prije svega, pomagati drugima kako je moguće i biti prije svega čovjek. I ako se čovjek rezultat vrijedi, ako se ne čovjek, onda ništa ne vrijedi. Danas je Veliki petak, vi ste u dalekom SAD-u, vaši roditelji, brat i sestra ovdje u susjednoj BiH. Što ćete raditi u ove velike dane i kako ćete proslaviti Isusovo uskrsnuće? Pa Veliki je petak, uvijek poseban dan za nas kršćane. Ja ću postati, to je sigurno, cijeli dan. Nekako mi fali to ono obiteljsko pripremanje za slavljenje Uskrsa. Neću bojati jaja, neću imati posvetalište, ali ću definitivno postati. Onda ću i ne svaku nedjelju na misu, tako da ću ići i za Uskrs na misu. To što ja mogu napraviti ovdje, jer sam bez roditelja. Neću slaviti blagdan, neće biti to obiteljski blagdan, ali ću ja u svom srcu definitivno proslaviti kao da je. Gdje se vidite za 5, za 10 i za 20 godina? Za 5 godina se vidim sa mojim trenerom Ivicom Jakelićem u Dohi. Dok završim fakultet i ću vratno kod njega u Dohu trenirati, fokusirati onda samo na trening bez ikakvih distrakcija. A za 10 godina... ja mislim da se vidim još uvijek u sportu, jer sad ima 21 godinu, za 10 godina ću imati 31. Mislim, za bacača su uvijek 3 godine najbolje ostvarivanje najboljih rezultata. Tako da se vidim još u bacanju za 20 godina,
se vidim sa obitelji, svojom, sa djecom, ja se nadam. A gdje? U SAD-u, u Bosni i Hercegovini ili u Hrvatskoj? Pa, vjerovatno u Splitu. Hvala vam, Filipe, na ovom razgovoru. Želim vam puno uspjeha i svako dobro. Hvala vama. HRT predstavlja novu multimedijsku platformu dostupnu svima. HRTi. 12 radijskih i sva 4 televizijska kanala sada možeš pratiti uživo na svom računalu, tabletu ili pametnom telefonu. A u HRTi videoteci gledaj programe po vlastitom izboru. Prati aktualna zbivanja na jednom mjestu. Posjeti HRTi.hr, skini aplikaciju i uživaj u svim sadržajima bez dodatne naknade. HRTi. Tvoj novi svijet. Već tradicionalno svake godine tjedan dana uoči Velikog petka